Odjeljenje za obrazovno-pedagoški rad koji djeluje pri Muzeju Republike Srpske već 14. godinu obilježava Svjetski dan djeteta. Kao i prethodnih, tako i ove godine, program je posebno posvećen dječjim pravima kojih su najmlađi itekako svjesni. Došli smo malo da razgledamo i da vidimo muzej, da malo posjetimo neke istorijske. Evo, danas je Međunarodni dan dječjih prava, daš li ti neko dječje pravo možda? Pa, na primjer, pravo na obrazovanje, na roditelje, na učenje, na mir, na slobodu. Evo, prvi put si u muzeju. Da. I kako ti je ovdje, evo, tvoje impresije? Pa, meni se sviđa jer volim istoriju i... I što ti se najviše svidjelo u muzeju od ovih svih postavki? Narodne nošnje i tako to. Evo, danas u nedjelja je Međunarodni dan dječjih prava. Evo, malo o tim pravima, šta ti znaš o tome? Pa, sva djeca imaju pravo na ljubav, na igru, na slobodu, na porodicu i... Svjetski dan djeteta obilježava se u cilju globalnog razumijevanja dječjih prava i potreba, kao i dječjih blagostanja i međusobnog prihvatanja različitosti. Nataša Nogo, viši muzejski pedagog, kaže da mališanima svake godine predstave sve eksponate sa kojima Muzej Republike Srpske raspolaže, te da ih na taj način nastoji upoznati sa prošlošću. Obići ćemo stalnu izložbenu postavku od praistorije do savremenog doba, prekomponovano prirodnjačko odjeljenje koje je bogato biljnim i životinskim svijetom, multimedijalnu izložbu o Jasenovcu i tematsku izložbu 50 godina od zemljotresa u Banja Luci. Poslije obilaska muzeja, a prije toga, naši gosti imaće priliku da nam predstave svoj zavičaj, svoj rodni kraj, odnosno svoju školu odakle dolaze. Poslije programa u muzeju, djecu vodimo u obližnji restoran na ručak, takva je praksa, da malo sa njihovim nastavnicima, odnosno direktorom škole, da se malo bolje upoznamo. Datum 20. novembar predstavlja dan kada je Skupština Ujedinjenih nacija usvojila deklaraciju o pravima djeteta, predlažući da se tog dana kroz manifestacije širom svijeta globalno podiže svijest o idealima i ciljevima konvencije o pravima djeteta. U cijelom svijetu obilježava se od 1989. a u Bosni i Hercegovini od 1995. godine.